Poštovani gledaoci, dobro veče. Sutra će u našoj zemlji preovladavati uglavnom sunčano i kišovito vrijeme, a vrijednosti zraka biće u neznatnom porastu. U dijelovima istočne i centralne Bosne sutra će pad atmosferskog pritiska uzrokovati kišovito vrijeme. U prvom dijelu dana biće izrazito hladno, te će vrijednosti zraka u poređenju sa današnjim danom biti do 8 stepeni niže. Kako dan bude odmicao, iste će dostići do najviše 20. podioka standardnu uzorniku. Destabilizacija vremenskih prilika očekuje se u Semberi i Posavini. Tako će dnevni maksimum dosezati do 19. podioka u Bijeljini, dok će svježije biti u Derventi 15 stepeni. Padavina se očekuju i početkom iduće sedmice, a temperature ne bilježe porast. Na zapadu i severozapadu septembar je počeo uz izrazito hladno vrijeme, te postepenog zahlađenja nismo imali. Temperaturno kretanje iznosit će od 10 stepeni u Bihaću do najviše 17. Nešto toplije bit će u Hercegovini. Najviša temperatura zraka bit će zabilježena u Neumu 24 stepena, dok će hladnije biti u Mostaru 21, zatim u Trebinju 19. Stabilne vremenske prilike tek će ponegdje uslijediti u idućim danima, a konkretnijeg zatopljenja još uvijek neće biti. U Hrvatskoj je povratak sunčanih intervala očekivan od nedjelje, dok će do tada biti prisutna povećana naoblaka i kiša. Krmljevinsko nevrijeme bit će prisutno u Beogradu i Novom Sadu sutra, dok će u Nišu biti sunčano. Od gradova iz okruženja izdvajamo Skoplje, u kojem će petak biti kišovita, temperatura će biti ugodna. Toliko o vremenskim prilikama, hvala vam na pažnji i ne propustite serijski program OBN televizije.